sve će biti isto kao i do sada, ne vidim šta se to promijenilo. Pa ili se trebalo nešto promijeniti? Pa ne, iskreno ne. Imate li neke kandidate na umu ili želite li nekog od trenutačnih ustavnih sudaca vidjeti u sljedećem mandatu? Pa ja mislim da smo mi došli na pres o kampanji za izbore za Europski parlament, ima još 6 mjeseci vremena za ustavne suce, o tome ćemo nakon toga. Pa zašto nećete odgovoriti na druge teme van europskih izbora? Pa zato što mi sad mi nisu prioritet. Ja kao kandidat i nositelj lista, neko ko se jako trudio da ovi izbori budu vidljivi, neko ko zna što je Europa, neko ko zna koliko je Europska unija donijela koristi Hrvatskoj, hrvatskim građanima, gospodarstvu, fokusiram se na ono što mi je sada bitno. Ustavne suce možemo birati do sredine prosinca. Imamo vremena koliko god hoćete. I za raspisivanje natječaja, molim? Ali ne znate kako će teći razgovor. Morate imati dvotrećinsku većinu. Možda zapne ako budete čekali za. Ali mi to nije sad prioritet. To u hijerarhizaciji mojih prioriteta apsolutno je nebitna tema za petak popodne u kampanji koja završava u ponoć. Pa ne biram ustavne suce u nedjelju, nego 12 zastupnika u Europskom parlamentu. To vjerojatno javnosti puno zanimljivije ovo nego nešto što će biti u prosincu. Rekli ste da je kampanja bila druga, a ušli smo iz jedne kampanje u drugu. Je li vam do sada? Nije. Mislim, bila kampanja, bio rad, ja sam rekao ovo je posao koji vam podrazumijeva ritam, da se jako rano dižete, najčešće ranije nego vaši politički protivnici, pa da znate što se zbiva i što trebate raditi. Idete kasno leći jer ste imali puno posla taj dan koji možda drugi nisu odradili. Tako radimo već 8 godina, ja tako radim na čelu vlade i meni je bio gušt nastaviti ovu kampanju koja za mene u biti traje punih 6 mjeseci, intenzivnog je karaktera, ali smo stalno s ljudima, stalno smo na terenu, tumačimo ono što radimo, osluškujemo ono što hrvatski građani od nas očekuju i samo takvom kombinacijom da vi znate u trenutku kakva je situacija sad bila s ovim zadnjim nevremenom u Vukovarsko-srijemskoj županiji, jer je lani bilo nevrijeme pa smo pomogli, kako ćemo sad pomoći, čekamo da župan napravi popis šteta nakon proglašavanja elementarne nepogode, pa da vidimo šta možemo učiniti za ljude koji su tamo u nesreći ili pak da pripremamo vatrogasce i sve ostale za ovu protupožarnu sezonu koja je izrazito važna i gdje kreće ta jedna velika prezentacija već u utorak. Dakle, mi radimo na puno planova koji se nužno ne vide. A u kampanji smo bili u situaciji da putem svih mogućih alata koje imamo, to je dolazak na teren, to je digitalna mreža, to je televizija, to je radio, to su medijski nastupi, pokušamo ljudima objasniti važnost ovih izbora, naš politički program i što je najvažnije, ljude za koje smatramo da će najbolje provoditi taj program 5 godina u predstavničkom tijelu koje se zove Europski parlament, koji ima 720 zastupnika, a Hrvatska šalje samo 12. Spomenuli ste vi nevrijeme u Slavoniji, pa onda to smatram dozvoljenom temom. Je li vam normalno da ministar, koji je vaš koalicijski partner, dođe na obilazak terena, a da pritom ne obavijesti župana koji je iz vaše stranke? A svi su oni aktivni tamo, ja sam bio u kontaktu i sa ministrom i sa županom i dobro je da je ministar bio i dobro je da je župan proglasio elementarnu nepogodu i dobro je da će vlada ako treba pomoći ponovno Vukovarsko-srijemskoj županiji, odnosno onim jedinicama gdje se nevrijeme dogodilo. A to ne ukazuje na dobre odnose? Ako iz iste dobri državne odnosi. Vladi pa, i vlasti ministar ne informira župan. Dobri su odnosi, taj ministar bio u HDZ-u. Zadnje pitanje. Još jedna slavonska tema, kolege Šalju, bili ste nedavno kod nadbiskupa Hranića, oni bi obnavljali sa Đakovačku katedralu, može li vlada pomoći? Pa mi smo prvo u odličnim odnosima sa Hrvatskom biskupskom konferencijom, mi smo i jučer evo posjetili Zagrebačku katedralu, razgovarali smo sa nadbiskupom Kutlešom, prošli petak sam primio državnog tajnika za odnose s državama, to je ministar vanjskih poslova Svete Stolice, monsignor Gallagher, posjetili smo biskupa Hranića u utorak, nadbiskupa Hranića u utorak, ne prvi put, ulažemo ogromna sredstva u obnovu kulturne i baštine i sakralne baštine. Obnova Đakovačke katedrale je jedna od tema za koju razgovaramo kako da iznađemo financijska sredstva i da pomognemo. Ne može vlada to sve financirati, ali kad bude moguće, a jačanjem našeg ekonomskog položaja i fiskalnog kapaciteta, to sigurno smo u stanju uraditi. Pa ću vam apropo fiskalnog kapaciteta, evo samo se osvrnuti, nekako smo prošli lakonski preko ove još jedne edicije trezorskih zapisa, dakle vidjeli ste našu inovativnu snagu, kako da generiramo kapital za državu, tako da pitamo naše građane da li vjeruju državnim financijama. Mi smo ih pitali 4 puta, jednom izdavši obveznicu,
tri puta izdajući trezorske zapise i oni su rekli da, mi vjerujemo u vrijednosnice države i to hrvatske države, ove hrvatske vlade i smjera politike koju vodimo. Mi smo planirali da se upiše 900 milijuna eura. 250 milijuna eura ročnost 3 mjeseca, prinos 3,75, 650 milijuna eura ročnost godinu dana, prinos 3,65. Odaziv je bio ogroman. Dakle, Ministarstvo financija je od građana za ta dva trezorska zapisa pribavilo 825 milijuna eura, dakle skoro u potpunosti iznos koji se planirao, a pritom smo u jednom kratkom prozorčiću koji su otvorili za upis tih trezorskih zapisa za institucionalne investitore, dakle banke, fondovi, osiguravajuće društvo, svi oni koji imaju kapital i ulažu s njime, gotovo u sekundi pribavili još 100 i čini mi se 80-90 milijuna eura, tako da smo ukupno izdali 1,25 milijuna eura, a institucionalni investitori su u tom kratkom prozorčiću ponudili više od 1,40 milijuna eura da ulažu u vrijednosne papire hrvatske države. Zašto ovo govorim? Meni je to kao premijeru, nakon 8 godina, bolja poruka od onih koje nam stižu od Agencije za kreditni rejting, a one nas gledaju sa apotekarskom vagom i velikim povećalima, već 8 godina, pa smo naš kreditni rejting koji smo 2016. zatekli negdje dole u smeću, dizali za 1 stupanj, 2 stupnja, 3 stupnja, 4, sad 4,5 stupnja i doveli ga na investicijsku razinu, i po Moody'su, i po S&P-u, i po Fitchu, i držimo ga na toj razini unatoč svim ovim kriznim izazovima i mjerama koje smo poduzimali. Zato što šaljamo poruku A. političke stabilnosti, B. jasnog smjera upravljanja odgovornog upravljanja javnim financijama, držanja deficita vrlo nisko i kontinuiranog, konzistentnog smanjivanja javnog duga, a pritom rasta BDP-a. U konačnici 8 godina mi smo sa 47 milijardi apsolutnog iznosa BDP-a 2016. sad došli na kraju 23. na 76 milijardi. Sa ovakvim rastom koji smo vidjeli u prvom kvartaru od 3,9%, ja sa vrlo visokim stupnjem sigurnosti mogu pretpostaviti da će nam rast BDP-a biti još veći, naravno i postotno, a i u apsolutnom iznosu do kraja 2024. I onda sa sigurnošću mogu reći da ćemo doći do tih 82% razvijenosti, što je naš cilj za 4 godine. To je dobro za Hrvatsku.